Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Službeno je jučer otvoreno 35. Brodsko glazbeno ljeto. Manifestacija je to koja će tijekom lipnja i srpnja ljubiteljima glazbe ponuditi niz koncerata na 5 gradskih lokacija. Svečanost otvorenja pripala je zboru Hrvatske radiotelevizije koji je u Franjevačkoj crkvi Presvetog Trojstva izveo hrvatsku misu Borisa Papandopula. Riječ je o kapitalnom dijelu domaćeg skladatelja koji se smatra jednom od najvažnijih kompozicija hrvatske zborske glazbe 20. stoljeća. Skladana je 1939. a proizvedena u travnju 1942. godine. Zbor HRT-a za snimku hrvatske mise dobio je nagradu Porin za najbolji album i najbolju produkciju klasične glazbe. A kapela skladanje je nešto što je proizlazi iz težnje da se postigne upravo takav nekakav monumentalni neposredan glazbeni jezik i ti koncerti kad se dobro izvode na vrlo neposredan način dopiju do publike. Donose tekst, donose nešto što je zajedničko, što je kolektivno, donose jednostavno vibracije i frekvencije koje samo ljudski glas može složiti. To je dakle jedna fascinacija sa koju stvara ovakve kompozicije je nešto sasvim drugo nego svaka čast svemu, ali svako drugačije, makar bilo puno masivnije, glomaznije, veličanstvenije tonsko ostvarenje. A kapela, gusti slog, ima svoje neprikosnoveno mjesto u srcu publike. U organizaciji Udruge vinogradara i voćara općine Orijovac održana je 27. Orijovita, enogastro manifestacija u čast ponajboljim vinima Slavonije. Ove godine na ocjenjivanju je bilo 90 uzoraka vina iz cijele Slavonije od Novske do Iloka. Šampion je Hrvoje Pavlović iz Kaptola, čija je grašavina berbe 2023. proglašena najboljom, kao i grašavina kasne berbe 2022. u kategoriji bijelih vina. U kategoriji crnih vina šampion je Cabernet Sauvignon vinarije Markota iz Pleternice. Uz bogatu gastro ponudu nije izostala veselica pod velikim šatorom, a glazbeni gosti bili su Lenger i Stanko Šarić, gazde i slavonske Lole. Radi se o suhoj grašivini berbe 23. i radi se o kasnoj berbi grašivine berbe 22. Isključivo me čini zadovoljstvo ovaj rezultat grašivine 23. pošto je prošla godina bila izuzetno teška vinogradarska, pogotovo vinarska godina, da smo uspjeli iz tako teške godine napraviti ovako jedno izuzetno vino. Konjogojski klub Lipicanac iz Ruščice ugostio je jučer najbolje jahače u vožnji jednoprega i dvoprega iz cijele Slavonije. Naime, održan je drugi Croatia Cup, službeno državno natjecanje u vožnji zaprega. 10 timova vozilo je dvopreg, 7 jednopreg, a održano je prvenstvo Hrvatske za juniore. Ovaj se konjički sport odvija po pravilima Hrvatskog konjičkog saveza, gdje je dobrobit konja na prvom mjestu. To je jedna ljubav ljudi koji drže konje, spojili su ugodno s korisnim, to jest ovo baš nije niš korisno, samo imaju troškove, ali dobro, eto, vole se takmičiti, mislim, koji je smisao držati konja ako ga neš korist, a ovo je jedan dio korištenja, znači prvenstvo Hrvatske, koriste ih za jahanje, za svatovske zaprege, ali ovaj dio je sporta gdje smo Lipicanca uveli u sport. Na kraju ovogodišnjeg prvenstva u Supersport drugoj ligi nogometaši Brodske Marsovine došli su do još jedne pobjede i to 8. po redu gostujuće s 3-1 i to u Poreču protiv Jadrana. Za Brođane je to 12. pobjeda u ovoj sezoni nakon koje su ostvarili plasman na 7. mjesto. Utakmica u Poreču bila je stvar prestiža za obje ekipe. Marsovinu je u vodstvo u prvom poluvremenu doveo Mario Bačić. Nakon 10 minuta igre u nastavku Ivan Didović je sjajnim pogotkom iz daljine udvostručio prednost Marsovine na 2-0. Nadu Porečanima vratio Igor Lepinjica koji u 74. minuti smanjio na 2-1. Pobjedu Brođana potvrdio je pak Tomislav Valentić u 89. minuti za konačnih 3-1. Pobjeda za kraj prvenstva, stvarno lijepo smo završili prvenstvo na 7. mjestu. Što se tiče same utakmice, odigrali smo stvarno jako dobro. Imali smo nekoliko izglednih šansi, nismo ih iskoristili, zabili smo ova 3 gola. Imali su i domaćini isto tako nekoliko izglednih šansi, ali uspjeli smo se obraniti. Evo, stvarno sa pobjedom završavamo prvenstvo i nema ljepšeg osjećaja.
Danas promjenjivo i oblačno i nestabilno. Mjestimice kiša i pljuskovi s grmljavinom, lokalno jače izraženi te obilni, posebice u Slavoniji. Prema večeri postupno smirivanje i djelomično razvedravanje. Vjetar slab do umjeren jugoistočni i jugozapadni, uz pljuskove prolazno pojačan. Najviša temperatura zraka većinom između 19 i 24 Celzijeva stupnja. I bilo je to sve o vijestima. Hvala što ste bili s nama. Ostanite i dalje uz program SBTV-a. Lijep vam pozdrav.